Ružičasta vrpca puno je više od simbolike, veliki svjetski humanitarni projekt koji u Osijeku ima snažnu potporu, a posebno zahvaljujući Mame klubu žena liječenih na dojci koje su ovogodišnji dan ružičaste vrpce obilježile humanitarnom akcijom i hodanjem do zdravlja na promenadi. Mi smo kao udruga izuzetno odgovorni prema zdravlju, tako smo i ove godine poštivali sve ono što nam je dozvoljeno, pa se na otvorenom susrećemo, zaštićeni koliko ko može. Znači, i tu je naša odgovornost kao i kluba koji ima zadatak prevencija među našim pučanstvom, da posvjestimo koliko je važno na vrijeme problem uočiti i naravno liječiti. Na taj način 90% osoba koje na vrijeme otkriju problem sa dojkom je izliječeno. Važno je i živjeti zdravo, a posebno baviti se rekreacijom, poručuju iz Mame kluba, pozivajući sve da im se pridruže i povjere s punim povjerenjem. Naš klub je u zdravstvenoj stanici Drava, dostupni smo, otvoreni za sve što nas, evo, život na neki način prisiljava prihvatiti, ali možemo iz svog iskustva pomoći onima koji imaju dileme, koji ne znaju od šoka šta dalje. Pozivamo, dođite. Statistike pokazuju kako od raka dojke oboljeva sve više žena mlađe dobi, ali i brojke su veće zbog sve većeg odaziva žena na preglede. Nažalost, smrtnost je još uvijek velika, a to se može smanjiti isključivo ranim otkrivanjem. Inače, u Osijeku je obilježen i Svjetski dan srca pod ovogodišnjim motom "Koristite srce za povezivanje". Kardiovaskularne bolesti vodeći su uzrok smrti u svijetu, a glavni čimbenici su prehrana, debljina i pušenje.